3, 2, 1, start! Sretno svima! Kacige imamo, pancirke imamo, sedla imamo, uze imamo, pa imate sve! I konja imate! Mi dosta rupa. O, dom. Izbog dog užas. Thank you.
šugar. Ho. Awesome. Tako, bravo. Koji broj dolazi? 12. On bi mogao, ali ne smije. Ja ću iskoristiti vrijeme da se zahvalim svima onima koji su sudjelovali i koji su omogućili da se današnja utrka održi, a i da se održi cijela ova liga. Moramo napomenuti da je to prvi puta u povijesti Karlovačke Zagorske županije, da smo održali tri kola lige koji se bode i danas ćemo saznati ukupne pobjednike. Koristim priliku prvo da se zahvalim općini Konjščina, OPG-u Škrijep i svima onima koji su omogućili da se današnja utrka može organizati. To je veliki upitnik da ćemo danas uopće nešto imati ili ne, a čestitam svima koji su došli sa svojim konjima, logistikom i koji su odjahali ovu stazu i pokazali svoj sportski duh. Ne mora biti uvijek sjajno sunce da bismo jahali, jer ovo je ovako sport, ovo je natjecanje, ovo je sportski duh i ovo je ljubav prema konjima. Zahvaljujem se veterinarima, zahvaljujem se suncima i molim da malo dođu nam bliže. I ovoga, hvala svima koji su bili na stazi, koji su nas bodrili, vatrogascima i Krapinsko-zagorskoj županiji koja je nas pratio kroz sva tri kola, pa tako i ovdje na ovom kolu. Povijest Engleska, znate da seže u daleki barima, odnosno u Istru, gdje vas pozivamo isto 14.10. gdje će se održati finale Kroacija Kupa, odnosno nacionalne razine natjecanja u daljinskom jahanju. Daljinsko jahanje prije svega jedna disciplina koja okuplja ljubitelje konja, ljubitelje prirode, koji kroz udriženu daljnost svojim snagom i izdržljivošću konja nastoje ostvariti što bolji rezultat. Znači nije to neka galopska utrka, nije neko rucanje konja, već neko taktiziranje i moram reći da danas ovoga sam zadovoljan s ovim rezultatima i sa našim prvenstveno mladim jahačima koji tek trebaju pokazati svoj pravi sjaj, odnosno pokazati ovoga sve što mogu i na lokalnoj i nacionalnoj razini. I dalje će vam gospodin sudac Zlatko čitati poredak, pa ja molim sve one koji dobivaju zahvalnicu i potvrdnicu, da dođu ovdje, lijepo da im čestitamo, uručimo im njihovu zahvalnicu i pečat što će već biti, i da ostanu sa strane da se možemo poslikati. Prvo plasiranje kreće do prvog mjesta, molim da dođu sa konjem, odnosno da imaju logistiku koja će voditi konja i da dođu preuzeti svoju nagradu. Evo ga, to je kod mene, molim načelnicu da nam je pa vidjeti. Evo, dobar dan svima, ja vas lijepo pozdravljam u svoje osobno ime ispred općine Konjščina, ali i priliku da pozdravim ispred Krapinsko-zagorske županije. Drago mi je da se ovo održava već drugu godinu za redom ovdje. Hvala naravno prvenstveno Josipu i Viku na cijeloj ideji i organizaciji, a i naravno hvala svim volonterima, svim koji su sudjelovali. Znači imamo tu mnogi ljudi koji su se uključili da bi ovo događanje moglo biti danas održano. Nažalost, vrijeme nas nije baš da nešto poslužilo, ali evo, samo da znate, ovo je jedna manifestacija ove godine koja je bila pograđena višom i jednom. Ali vi ste to sve uspješno odradili, pa evo, čestitam svim sudionicima, svima onima koji će dobiti hekare. Hvala.
pratili ovo događanje. Naravno da vam je ovo važna manifestacija jer se održava upravo pored starog grada Konjščina, znači sam stari grad Grobova Konjski, ime Konjščina, uvijek je povezano naravno s konjima, pa je nama počeći ovo vrlo bitno za nekakvu dalju promociju naše općine. Sretno svima i hvala na dolasku i čestim pobjednicima. Ako vam se svidio ovaj video i u neki drugi sa našeg YouTube kanala, subscribeajte nas, lajkajte nas, svaki tjedan izbacit ćemo video 1.